Trebam li nositi kontakte spinke i psilone? Konjunktivitis, obično poznat kao ružičasta oka, je zarazna upala oka, osobito konjunktive. Konjunktiva je tanka membrana ili pokriva unutarnje kapke i bjeločnicu ili bijele oči. Nošenje kontakata s ružičastim okom može povećati riziku dobivanja ovog stanja u drugom oku i usporiti proces liječenja. Većina medicinskih stručnjaka sugerira da nositelji kontakta ne bi trebali koristiti svoje kontakte s ružičastim okom. Ružičasto oko može biti uzrokovano bakterijskom ili virusnom infekcijom kao što je obična prehlada ili infekcija dišnog sustava. Također može biti uzrokovana alergijama, kemijskom izloženošću, stranim predmetima u oku prljavim kontaktima ili slabim uklanjanjem klica na rukama prije rukovanja kontaktima. Simptomi uključuju crvenilo bijeločnice, svrab ili peckanje, bol u oku i gusto žučkasto iscijedak iz oka. Komplikacije koje mogu nastati iz ružičastog oka mogu uključivati upalu rožnice, membranu koja pokriva šarenicu i zjenicu, što može uzrokovati probleme s vidom treba izbjegavati nošenje kontakata s ružičastim okom i dobra je ideja da ih netko tko ima kontakta odmah ukloni kada se otkriju simptomi. Liječnici preporučuju da osobe s ružičastim okom ne koriste kontakte sve dok najmanje ponoć nakon tretmana, kao što su antibiotske kapi za oči, ne prestanu uzimati simptome. Nakon infekcije, Kontakti za jednokratnu upotrebu ne smiju se ponovno koristiti. Kontakti za jednokratnu uporabu treba dezinficirati najmanje ponoć kako bi se temeljito očistile leće. Kada osoba ponovno počne nositi kontakte, on ili ona bi se trebali pobrinuti da se ruke temeljito očiste prije rukovanja s njima kako bi se izbjeglo ponovno kontaminiranje zbog zarazne prirode ružičastog oka sve kozmetičke preparate za oči treba izbjegavati sve dok se simptomi ne razjasne a sve što se koristi na oku tijekom infekcije treba odbaciti sve što dođe u dodir s očima kao što su jastučnice krpe za pranje i ručnici treba očistiti nakon svake upotrebe kako bi se izbjegla širenja infekcije često pranje ruku osobito nakon kontakta s očima treba koristiti kako bi se izbjeglo onečišćenje drugog oka i izbjeglo širenje ovog upalnog stanja na druge. Bakterijski konjunktivitis obično reagira na antibiotske kapi za oči u roku od nekoliko dana. Nema liječenja virusnog ružičastog oka, no simptomi se obično rasprše za nekoliko tjedana. Alergijsko ružičasto oko može se liječiti antihistaminskim ili protupalnim kapima za oči konjuktivitis uzrokovan kemijskom izloženošću ili stranim predmetima u oku zahtjeva crvenilo oka nošenje kontakata s ružičastim okom može pogoršati i produljiti simptome povećavajući rizik za komplikacije ako simptomi ne nestanu u roku od nekoliko dana najbolje je da se posavjetujete sa svojim primarnim liječnikom kako biste isključili bilo koje druge uzroke i izbjegli komplikacije ako se simptomi ponovno pojave nakon što ponovno počnete koristiti svoje kontakte, problemi mogu biti i sami leće. Te kontakte treba zbrinuti i izbjegavati nove leće sve dok se oko potpuno ne zacijeli.